Pozdrav, poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba. Nalazimo se na jednom lokalnom putu koji vodi pravac općine Ljubuški. Općina u središtu Hercegovine je po mnogo čemu zanimljiva općina. Općina za koju u posljednje vrijeme važi i priča, nažalost, kako je ta općina prezadužena, kako su tu prisutni više milijunski dugovi, kako nema investicija, ništa dobro. Međutim, u posljednje vrijeme ipak počeli su puhati neki novi vjetrovi i stoga idemo put sela Hardomilja u općini Ljubuški kako bi se susreli sa tamošnjim žiteljima, konkretno članovima obitelji Bubalo, poznata ovdašnja obitelj, čiji su očevi nekada davno otišli trbuhom za kruhom u Sjedinjene Američke Države ili iz nekih drugih razloga jednostavno napustili svoj rodni kraj. S vremenom su stekli enormna bogatstva u Sjedinjenim Američkim Državama i sada se vraćaju na svoju rodnu grudu, spremni su tu uložiti znatna financijska sredstva, naravno ukoliko i općina, odnosno lokalna zajednica budu imali sluha za svu tu priču koju oni kreiraju. Evo, ja bih volio da vi ili da ja iznesem jednu cijelu ideju i viziju što i kako bi mi htjeli ovdje na ovom kompleksu Žaba ostvariti jednu, jedan i izgraditi jedan turističko-športsko-rekreativni kompleks na zemljištu naših djedova, a i zemljištu koje smo mi ovdje okrupnili s jedne i druge strane rijeke Trvižat. Ideja se je rodila još davno, prije 30-ak i više godina, da prije svega u ovom kontekstu koji sam malo prije rekao, da zaštitimo cijeli prostor, da se ne bi dogodilo da se, kao što se to ovdje kod nas inače događa, na divlje grade objekti i kroz to bi se dogodila jedna devastacija i prirode i cijelog ovog kompleksa ovdje. Pa eto, ako ništa, u tom kontekstu smo kroz ovih 30-ak i više godina uspjeli, dakle, s jedne i s druge strane, osim naše starine, s jedne i s druge strane rijeke Trvižat, okrupniti ovo zemljište, napraviti ga, pretvoriti ga u jedan cjeloviti jedinstveni kompleks i zaštititi ga prije svega, kako bi jednom, ako ne mi, nadam se da ćemo to mi, ostvariti ovu ideju o kojoj sam na početku rekao. Dakle, naša ideja je da na ovom prostoru, a mi mislimo da je to moguće jedino, da bi taj cijeli turističko-športsko-rekreativni kompleks uklopili u ovu prirodu, oplemenili prirodu na način da bi izgradili tu ono što je moguće uklopiti da ekološki ne devastiramo, nego da je oplemenimo i sadržajima i prostorom i arhitekturom. Ujedno da napominjem, normalno da bi se tu zaposlilo u fazama, nije sad mogli bi govoriti o tome ne znam koliko ljudi, ali ovisno o tome što bi sve ovdje uspjeli sagraditi, najmanje 20-ak, pa sigurno do 50-ak ljudi bi tu našlo svoj posao. Financijski, srećom, mi smo u mogućnosti da to možemo realizirati. Bilo bi dobro da i lokalna uprava i samouprava ili zajednica ima isti sluh, ima dobar sluh za ovo i da nam se pripomogne izradom planova koji bi nam omogućili realizirati ovaj kompleks. Ništa se posebno ne traži, osim da se u skladu sa planskom regulativom na ovom prostoru dogodi ovo o čemu sam ja malo prije govorio. Ja moram napomenuti da ovdje ima nekih problema, vjerojatno, kao što se obično svugdje događa,
ljudi, ako ne mogu sami, onda neće dopustiti da vi to realizirate. Ja ne bih želio davati nikakve poslovne konotacije takvom pristupu, mislim da je sve rečeno. Ja bih želio da to realiziramo ovdje i mi bi željeli da se to realizira u Kumini, da se ostvare ovaj turističko-sportski rekreativni kompleks na dobrobit i nas, ali i zajednice Užaja, ja se nadam i šire. Cijeli ovaj kompleks, otok s jedne i druge strane rijeke, je naša dijelom starina, a velikim dijelom smo mi to dokupili, okrupnili da bi se ova ideja mogla ovdje realizirati. Područje na cesti, ovo je najbliža cesta Ljubuški Metković, na starom mostu se nalazimo preko rijeke Trbiža. Područje Žabar, s jedne strane gdje mi živimo, i s druge strane selo Vitalje. Da, most koji je inače izgrađen. Most koji je izgrađen 1928. Evo vidite u kojem je stanju i danas bi trebalo po meni sve ovo srušiti, napraviti most bez ikakvih nosača, velje ovi ogromni kameni, koji je također zaustavljaju vodotok rijeke. I podižu smetnja proticanju vode, evo to je to. Pored toga što uvijek je ta nekadašnja vodna zajednica ovdje slala ljude, pilom bi pilali u manje dijelove, sa barkom, uvijek. Da to jer ovo divne vode, normalno, vidite. I tako to sudi, evo. Nema na ovom stranu. Pogledajte koji je to fajn. Evo, samo da vam ovdje dopunim da vidite ovdje slikom kako i na koji način u zadnjih 35 godina, 40 godina, nitko ne brine o vodotoku rijeke Drbiža i te vrbe su u vodotoku, u koritu rijeke izrasle i zapriječile protok vode. Jasno, da se onda događa ovo što se događa ovdje, ogromne vododerine i obrušavanje, erozija i uništavanje imovine prirode. To je to. Samim tim što bi ne mi po svojoj ideji, nego po ideji struke, odnosno agencije za, kako se zove, vodni sliv u Mostaru, ili vodne zajednice, nekakve državne institucije, koja mora brinuti o tome, izradit će program i plan kako i na koji način riješiti ovaj problem u vodotoku rijeke. Ovdje je sve vidljivo. Kažem, ljudi su bili iz agencije, snimili sve, napravili su projekt zaštite imovine, a i pročišćavanja vodotoka rijeke Trbiža. Dakle, s obe strane bi se kameni, običnim kamenom zidalo iz korita rijeke, jedan pokos, s obe strane i otoka i obe strane obale bi bile šetnice, koje bi mi onda kasnije nasili zemlji da bude to šetnice. A koliko inače bi vrijedio taj projekt, koliko bi se uložilo financijski sve? Teško je sad, mi možemo, ovisno od toga što će biti po izvedbenom projektnom planu, izvedbenoj tehničkoj dokumentaciji, ovdje sve usvojeno. Mi možemo sad ovdje samo iznositi naše želje. One mogu biti od 5 milijuna eura do 30 ili ne znam koliko milijuna eura i više, ovisno o željama, normalno ovisno od planova koji će nama biti usvojeni na lokalnom planu. Dobro, ali vi ste uglavnom, koliko sam razumio, pa, spremni ukoliko lokalna zajednica bude spremna izići sa svoje strane u susret, zaposliti dobar dio ljudi, kako ste rekli, 20 minimalno. To je fazno, to ide, normalno da nećete moći cijeli kompleks jedan put izgraditi. Božan, to nije ni opravno. A ide sukcesivno, faza po faze, tako radite, ujedno tu destinaciju oplemenjujete, obižete, roditi,
normalno da ljudi saznaju za nju, više se koristi, tako se to povećava. Sukcesivno. Širi se i povećava investicije. Širi se kompleks i povećava investicije. Da, možete još jedno reći, samo evo da predočimo i to, kolika bi površina tog čitavog kompleksa bila kad bi se on završio? Mislite u izgrađenim metrima četvornim ili? Može u metrima četvornim. Ne mogu vam to reći, bilo bi sad pretenciozno da ja govorim nešto što nisu urbanisti, arhitekti predvidjeli po planama. Mi se moramo uklopiti tu urbanističko-tehničku dokumentaciju plansku, koju će netko stručnjaka u lokalnoj upravi morati svojiti do nje da bi se mi mogli inkorporirati sa svojim investicijom u to. Dakle, naše su želje, mogu biti ne znam kolike, ali moramo se u to uklopiti. Teško je mi sa to uklopiti. Ništa. Bilo bi neozbiljno. Prethodno odrađeno posla s njihove strane. Bilo bi neozbiljno da ja sad govorim ovo će ovo, mislim. Teško to znači. Dobro, evo da kratko još pitamo. Mi samo se zalažemo za to, zato i čekamo da hoćemo na divlje graditi. Pa možemo i mi nešto nasilno napraviti, vjerojatno i više nego drugi. Nije to naša intencija i to nije naš model rada. Želimo biti legalisti i želimo samo sa planskom dokumentacijom napravite nešto ako je to moguće. Želite ići normalnim putem ako je to moguće. Tako je. Dobro. Ako ne, onda ćemo vidjeti što ćemo raditi. Da, evo kratko sam vas mislio pitati da malo predstavite svoju obitelj. Koliko je vas braće danas tu? Nekog sina je u Sjedinjenim Američkim državama još uvijek. Nas ima pet braće. Evo, ovdje nas ima trojica, dvojica su tu, svi pet smo ovdje trenutno. Dvojica za stalno žive još u Los Angelesu, treći se povukao u mirovnu pa je tu, odlazi tamo i ovamo, šeta. Ja živim u Splitu. Svi smo emotivno jako vezani za ovaj naš lokal patriotski. Ovo je mjesto. Da. Za rodni kraj. Jedan ovdje živi, evo, to je Mirko. I htjeli bi nešto iz emotivnih razloga, moram to ponoviti, da kako da se na tome ne gubi ako nekako moguće, ali to je uvijek rizik poduzetništva. Dakle, nešto iz emotivnog razloga napraviti ovdje i omogućiti da nije ovo sad demagogija, niti lamentiranje moje, zaposliti od susjeda ovdje da ljudi nešto rade. Da, znači nije vam prioritet ta neka dodatna financijska zarada, nego... Naprotiv, ovdje mi ne očekujemo nikakve velike zarade, daj Bože da bude da se pozitivno poslije, da oni pokrivaju iz te investicije svoje troškove. Bitno da se ovo oplemeni, to je ta naša emocija. Što se tiče biznisa, svi mi to smo pokazali da puno bolje znamo negdje na drugom mjestu to realizirati. Eto, to je. To je identično, samo dvije rijeke u svijetu su tako. Da. I to se mora proširiti, ako ne, to raste i... Jako brzo raste. Posebno i šuma raste, koja još zakrčuje protok vode. Da. Prije su se šume kresale, pazite, znam, mi smo radili ovdje, vidi smo na selu, uvijek se ovo kresalo. Ljudi su to radili, seljaci su to počišćavali. Mi smo ovo svake godine čistili sjekli dok se ja bio tu kao djetak, Dakle, evo, vidite šta je to rijeka učinila.